Pozdrav svima. Današnji live stream je ekskluzivno na TikToku. Naime, da bi mogao istodobno streamat na svim platformama i na ovoj, TikTok zahtijeva da live streamam prvotno na TikToku nekoliko puta po barem 30 minuta, pa evo odlučio sam iskoristiti priliku i napraviti ovo ekskluzivnim live streamom samo za TikTok. Danas bih htio govoriti o temi koju vidite na ekranu. Riječ je o članku koji se tiče sjednice glavnog odbora SDP-a koja se održala jučer i pročitavši taj tekst, tako evo, dobio sam inspiraciju sa količinom, tako bih rekao, notornih gluposti koje smo mogli čuti od Siniše Hajdaša Dončića. Dakle, išao bih redom sad po ovom tekstu pa bih davao svoje komentare. Dakle, evo, kaže Siniša Hajdaš Dončić, prošlo je 5 mjeseci od naše konvencije na kojoj smo otvorili teme skraćivanja radnog tjedna, novu industrijsku politiku, prekarijat i novu poreznu politiku. Moralo je proći 5 mjeseci da skraćivanje radnog vremena postane tema o kojoj se govori u hrvatskom društvu, od tržnice do analitičara, i to je put SDP-a koji je puno teži i zahtjevniji od drugih političkih stranaka. Pa baš zanimljivo da Siniša Hajdaš Dončić govori o industrijskoj politici, o prekarijatu i poreznoj politici. Vratimo se malo u povijest na vladu kojoj je gospodin Hajdaš Dončić bio jedan od ministara. Sjetimo se što je Milanovićeva vlada napravila među prvim potezima. Digao se PDV s 23% na 25%, razmatralo se i nikad nije provedeno zbog ogromnog pritiska javnosti, recimo outsourcanje pomoćnog osoblja iz javnog zdravstva, znači ajmo to svesti, čistačice u bolnicama recimo, to je bila jedna od ideja, veleumnih ideja Milanovićeve vlade gdje je Siniša Hajdaš Dončić bio ministar. Nije on bio ministar zdravstva tada, ali takve ideje su obilježile tu vlast. A Sinišina ideja je svakako bila monetizacija, tako on to nazvao, pod navodnicima monetizacija autocesta. To vjerujem da se svi ljudi koji su tada barem imali 20 godina se sjećaju toga kako je se predlagalo da se autoceste koje smo sagradili svojim novcem, visokim kreditima, i ko se sjeća svih tih situacija gdje su neke stvari preplaćene pa su bili nekakvi kazneni procesi i tako dalje, ali nakon toga svega njihova ideja da riješe deficit proračuna je bila ta da da u koncesiju strancima naše autoceste. Zbilja, isto jedna ideja koja zbog pritiska javnosti nikad nije prošla, iako je on gurao praktički do zadnjeg trenutka. Tako da evo, zanimljivo, baš on govori sad o poreznoj politici, prekarijatu, industrijskoj politici, koju je, što je bila njegova industrijska politika. Govorio je tada o modernizaciji hrvatskih željeznica, što je možda nekakav preduvjet za bolji položaj Hrvatske na gospodarskoj cijeni, nekoj globalnoj. Što se dogodilo s HŽ-om? I dalje se putuje cijelo stoljeće od ne znam, Osijeka, Zagreba prema Dalmaciji i tako dalje. Ali dobro, ok, da krenemo dalje sa tekstom. Nadam se kako će ta i ostale teme koje su otvorili uskoro biti teme u Hrvatskom saboru. Da, sigurno će to SDP vrlo uspješno otvoriti u Hrvatskom saboru i sigurno će to biti jako prepoznato u medijima i u javnosti, eto kako SDP ima rješenja za sva ta pitanja. Mogu se složiti da Hrvatska raste, ali pitanje je koja je brzina tog rasta i jesmo li iskoristili 10 milijardi eura europskih sredstava da promijenimo strukturu hrvatskog gospodarstva. Pa slogan SDP-a je isto prije 10 godina bio Hrvatska raste i čini mi se da je SDP izgubio s tim sloganom, tako da ja ne znam baš da li je uputno davati ovakve komentare. Onda, dobro, ovo oko ustavnih sudaca ne bih pretjerano komentirao, mislim da bi izgubili temu ovog live streama, da sad idemo na to. Mislim, sasvim je jasno, HDZ želi
progurati sve više svojih, SDP im to ne želi omogućiti i naravno to natjeravanje će ići do nekog trenutka dok neko to ne popusti ili ne presjeće. Meni to čak osobno i nije toliko interesantna tema jer Ustavni sud je od kad je uspostavljen na isti način praktički se cijelo vrijeme uvijek bira i zna se da je potrebna dvotrećinska većina i uvijek je natjeravanje između HDZ-a i SDP-a ko će više svojih sudaca staviti unutra, tako da meni je to potpuno besmislena priča i onako dalo bi se razgovarati o funkciji Ustavnog suda, iskreno s obzirom kakve odluke znaju donositi slično. SDP je put odlikaša. Pokušali smo u dijalogu neovisno o identitetu kandidata doći do najbolje, ovo je opet o Ustavnom sudu, dobro, ovo sam zapravo htio pročitati. Ponovno pokazujemo da je put SDP-a put odlikaša. I to je opravdano jer naši simpatizeri i birači su zahtjevni. Za nas ne vrijede pravila za dobar 3, za nas uvijek vrijede pravila za odličan 5 i s njim se moramo znati nositi svaki dan. Dakle, moram priznati da me ova baš izjava potakla da napravim live stream, jer ovo je očito nadovezivanje na pres konferenciju gradonačelnice grada Rijeke Ive Rinčić i njenih zamjenika, gdje su oni sami sebi dali ocjenu dobar 3 za prvu godinu mandata. Pa eto, kao oni su si dali dobar 3, ali SDP za odličan 5. Pa dobro, mislim, iako to naravno Hajdaš Dončić nije rekao, jasno je na koga aludira, pa evo, ovim putem bi mu ja samo poručio, ako je SDP za odličan 5, pa zašto onda izgubi izbore u Rijeci, ako je to baš tako? Mislim, valjda da ste odlikaši, ne bi vam izborni rezultat bio takav kakav je. I ne bi Siniša Hajdaš Dončić u svim relevantnim istraživanjima javnog mijenja bio praktički ispod radara, potpuno nevidljiv na listi najpozitivnijih političara, a na listi najnegativnijih nije u vrhu, ali je svakako u top 10, tako da to dosta govori o njemu i njegovom tom odlikaštvu. I dalo bi se, mislim, ovo je dosta prepotentno, s obzirom da SDP nije zapravo ponudio ni jednu konzistentnu i smislenu politiku godinama praktički. I uostalom, kakav imaju track record, da se tako izrazim, što su oni u prošlosti radili, pa da možemo reći, pa stvarno, evo, ja sam sad nabrojio neke slučajeve, znači, kad su bili na vlasti, bavili su se fiskalnim krpanjem proračuna, pokušavali su, znači, na razne načine, to su za sebe, oni tvrde da su socijaldemokrati, ali njihove politike, dok su bili na vlasti, su u pravilu bile neoliberalne, tako da tu isto govorimo i o konzistentnosti uopće njih kao nekakve bivše vlasti. I sada bi neko njima trebao vjerovati da jednom kad dođu na vlast, opet da se neće opet ista stvar ponoviti. Osvrnuo se i na ključne zamjerke SDP-u koje postoji u javnom prostoru, da SDP nema ljude, da nema program i da je SDP-ov predsjednik podkapacitiran. Zato sam iskoristio tu riječ u naslovu ovog live streama. Opovrgnuo je to podacima po kojima su se u posljednje 2 godine SDP-u pridružili admiral Robert Hranj, bivši dekan FER-a Gordan Gledec, profesorica s Pravnog fakulteta Zlata Đurđević i profesor s Pravnog fakulteta Vedran Đulabić. Te mnogi drugi, iako ne navodi koji, ali mnogi drugi, koji vide da jedino kroz SDP mogu mijenjati strukturu hrvatskog društva. Pa ja ne znam kako točno će SDP ponuditi nekakav gospodarski program s ovim ljudima koje je Siniša Hajdaš Dončić naveo. Evo, mene baš zanima koja je to gospodarska vizija admirala Hranja, evo, baš me zanima, to je inače jedan karijerni vojnik koji, mislim, što točno, koji su točno njegove reference i kakve su to njegove zamisli koje će za hrvatske građane ponuditi nešto novo. Ja baš to ne vidim. Naveo je tu znači, 2 profesora Pravnog fakulteta, Zlata Đurđević, ako se sjećate, je bila Milanovićeva kandidatkinja za predsjednicu Vrhovnog suda, svojedobno pa je Plenković to, sad vidimo i zašto, odbio. Ne znam, evo, ja ne percipiram te ljude kao nekakve ekonomske gurue, možda se varam. Isto tako i bivši dekan FER-a, u redu, sve ok, ali ne znam točno što će on, pa i ovi drugi ljudi koje smo sad komentirali, ponuditi u tom smislu. Ono što je najpotrebnije, a to je nekakva suvisla, koherentna gospodarska politika.
a to da je što se tiče toga da nemaju ljude, ovo sad moram pročitati iz tiskanog izdanja Novog lista, pa evo, nemojte se ljutiti, ovo nije na ekranu. Članak potpisuje Tihana Tomičić, današnji Novi list, kaže ovako: na rubu kvoruma. SDP, nažalost, i dalje ima problema s motivacijom. Na sjednici glavnog odbora jedva je održan kvorum, pa je glavni tajnik Marko Krička nakon sjednice kritizirao sve članove glavnog odbora da su trebali doći na sjednicu i aktivno sudjelovati. Znači, oni, ovo je bio Hajdašev odgovor na tu kritiku da nemaju ljude, a evo vidimo sad iz novina, znači što je novinarka Tomičić prepoznala, znači jedva su imali kvorum na sjednici svog središnjeg tijela. Pa kako očekivati da neko onda njima da povjerenje ako na sjednicama svog središnjeg tijela jedva održavaju kvorum? I to u današnje vrijeme kad postoje neke moderne tehnologije koje sigurno se ljudi mogu uključiti preko video veze ako ništa drugo, ali ok. Idemo dalje. Kad je riječ o potkapacitiranom predsjedniku, znači sad priča o sebi, Hajdaš Dončić je kazao kako je to tema koja vjerojatno čeka svakog predsjednika SDP-a, što je, dodao je, normalno. Pa ako je normalno da je svaki predsjednik SDP-a potkapacitiran, to onda govori o toj stranci najviše, mislim, onda je to zbilja zabrinjavajuće. Znači, on doslovno sad govori da je sasvim normalno da ljudi tako percipiraju predsjednika SDP-a. Ja mislim da je zapravo ono što se dogodilo SDP-u kroz godine unutar stranačkih ratova, koji su se, a svi koji to prate to jako dobro znaju, vodili praktički tamo negdje od 2012, ne baš 2012, tamo negdje 2014 u biti, kad je onaj čuveni raskol Milanović-Linić napravio svoje, dakle to je nekakvih 12 godina sada već. U cijelom tom periodu SDP se po broju članova barem prepolovio, ako ne i više od toga. Ne mogu sad davati nekakve baš precizne procjene, ali u odnosu na nekakvo razdoblje od prije 10-15 godina kad je bilo gotovo 40.000 članova, sada ako ih ima 20.000 sve skupa, a rekao bih da nema, puno sam rekao. Dakle, kroz te procese SDP u biti više manje izgubio sve što valja. I naravno da onda na čelo stranke dolaze podkapacitirani ljudi poput Siniše Hajdaša Dončića. To je jednostavno neizbježno. Imamo odgovor za ovo stoljeće. Podsjetio je da je bio direktor Zagorske razvojne agencije, da, to je prava referenca, župan koji je proveo prvu solarizaciju kućanstava, te ministar, da, ministarski mandat je bio fenomenalan. Monetizacija autocesta, evo i nešto što ne znam kome sve prati, ali vi koji ste iz Rijeke ili ove naše regije, Primorsko-goranske županije, došao Siniša Hajdaš Dončić i rekao nećemo graditi Žutu Lokvu, znači dionicu autoceste do Žute Lokve, koju je SDP obećao 2011. u izbornoj kampanji. Komadina je rekao, evo, krećemo odmah na to, znate da je Komadina otišao sa mjesta ministra, nećemo sad o okolnostima, predugo bi trajalo, došao Siniša Hajdaš Dončić, rekao je, nema Žute Lokve. I evo, kad se Žuta Lokva gradi, 10 godina tek poslije. Izgubili smo cijelo jedno desetljeće zato što je SDP odlučio prekršiti svoje izborno obećanje. Vrhunski mandat ministra Siniše Hajdaša Dončića. Posebno je ponosan na to da su izgradili 4 broda u hrvatskom škveru za Jadroliniju i počeli graditi 22 vlaka u Končaru. I to će ističe isporuke dodana vrijednost u socijaldemokraciji, ne samo raspodjela. Da, željeznički promet znamo kakav je i dalje ne valja. O vlakovima isto bi se dalo itekako razgovarati. U kakvom su stanju, ja se ne bi hvalio s takvim uspjesima pod navodnicima. Dalje, socijaldemokracija ima odgovore za ovo stoljeće, nije izgubila bitku i ostaće tu i kada se priča o antifašizmu, rodnoj ravnopravnosti, o raspodjeli domaćoj poljoprivrednoj proizvodnji, o energetskoj samodostatnosti. Socijaldemokracija je tu da daje nadu i vjeru u bolju Hrvatsku koja malo drugačije razmišlja. Dakle, ok, antifašizam, to sad ulaziti u cijelu tu diskusiju, ne znam koliko ima smisla, međutim, bojim se da taj deklarativni antifašizam koji prakticira SDP je skoro pa jedino što je SDP-u ostalo zapravo. I to je ono žalosno. To i ovo što bi trebalo biti, po mom mišljenju,
pravilni izraz je ravnopravnost spolova, a ovo rodna ravnopravnost, ok, ne želim ulaziti u diskusiju oko toga, ali i to je nešto što je na deklarativnoj bazi i jedna od rijetkih stvari koja je SDP-u ostala kao nekakva politika s kojim oni mašu prema javnosti, ajmo reći, iskazuju vrline koje navodno zastupaju, iako dalo bi se o tome razgovarati. Domaća poljoprivredna proizvodnja, pa ja se sjećam iz Milanovićevog mandata da je bilo više prosvjeda ovih razno raznih poljoprivrednih, odnosno seljačkih organizacija, ako se ne varam, sad vi me možete naravno ispraviti, možda se ja krivo sjećam, ali tako je nekako bilo, pa evo, zašto bi vjerovali da će sad daj nešto bolje. I sad kad ih je zapravo puno manje ostalo u toj stranci. Energetska samodostatnost, bez nekakve šire politike, mislim da energetsku samodostatnost Hrvatska teško može dostići u ovim uvjetima, pogotovo ako se tu priča o nekakvoj solarnoj energiji, nešto slično, mislim da to nije sigurno nešto što će nas dovesti do energetske samodostatnosti. Zato se i priča, između ostaloga, o novoj nuklearnoj elektrani, baš zato što mi nismo energetski samodostatni trenutno, a bome ni SDP nije baš nešto previše poduzeo da to postanemo dok je bio na vlasti. I sada dolazimo do ovog dijela gdje komentira. Istaknuo je i kako je koalicija SDP-a i Možemo na dobrom putu, te kako će uskoro potpisati koalicijski sporazum. Baš lijepo, evo, da ste se dogovorili sa vašim partnerima iz Možemo, još jedna ekipa koja dalo bi se govoriti o smislenosti njihovih politika. Iako moram priznati, ajde, ako ništa drugo, Možemo si su nešto konzistentni, ništa dobro ne mislim o onome što oni zastupaju, daleko od toga, evo, ne postoje okolnosti pod kojima bih toj stranci dao svoj glas, ali ako ništa drugo, barem su konzistentni. Iako ovom koalicijom sa SDP-om zapravo pokazuju možda mali otklon od te konzistentnosti, jer evo, govorili su za SDP da je to stranka, znači da SDP znači stranka dosljednih promašaja, tako su govorili, slikali su se na Iblerovom trgu s tim natpisom. A evo sad se ljube i grle Sandra Benčić, Tomašević sa Sinišom Hajdašem Dončićem i sa svima njima. Mislim, malo, ok, znači oni su iz nekakvog političkog pragmatizma odlučili, ajmo reći, za grist jezik i sklopiti nekakav savez samo da ušičare koji glas više. Ja osobno mislim da im to neće nužno biti isplativo, barem ne do one mjere koje oni to misle, ali ok, živi bili pa vidjeli, ankete trenutne pokazuju da bi teoretski da bi zajedno mogli imati više od HDZ-a, ali kao što znamo, Hrvatska nije jedna izborna jedinica, već njih 10 i taj rezultat se može prevesti na razne načine. A i pitanje je do 2028. Kakva će biti zapravo situacija. Činjenica je da je Andrej Plenković već dugo na vlasti, odnosno HDZ već 10 godina im je praktički, ako ne računamo ovaj period kad smo imali onog stečajnog upravitelja iz Kanade, onog Tima Oreškovića, to nećemo računati oko vlast HDZ-a, jer je to je bio i Most, bilo je to jedno čudno razdoblje, ali evo, de facto, mislim da kad je Plenković postao premijer, čini mi se negdje na jesen 2016, znači evo, sad ćemo biti 10 godina. Jasno je da je zasićenje, jasno je da je bilo puno afera, puno korupcije, mislim što obično, kako obično je sa HDZ-om, ali da li će to biti dovoljno da ljudi odjednom zaključe da bi bilo možda bolje da dođu SDP i Možemo na vlast, nisam baš siguran u to. Kaže on, 2 godine prije izbora, kako je naveo sretanje što je SDP prestao biti administrator nostalgije. Što god to znači, on ne zna kakvu nostalgiju mislim, možda jugonostalgiju. Šalim se malo, ali ne razumijem što mu to točno znači. I ponovno su postali kreatori i vizionari budućnosti, jer se nakon dugo vremena teme poput skraćivanja radnog vremena, industrijske politike, inflacije pojavljuju u hrvatskom prostoru na poticaj SDP-a kroz razum, dijalog i u razgovoru s ljudima. Pa, skraćivanje radnog vremena, mislim, ok, to je jedna tema o kojoj se raspravlja i na europskoj i na svjetskoj sceni. Nije sad SDP tu otkrio nekakvu veliku novost. Ovo je praktički u rangu da su otkrili Ameriku više stoljeća nakon što ona otkrivena pod navodnicima.
No dobro, mislim, kad se sjetimo opet kako su oni tretirali u svom mandatu radnike, baš da je tek pred sam kraj mandata je došlo do određenog poreznog rasterećenja plaća. Do tada se to nije dogodilo, dapače, dizane su i neke trošarine, ako se ja dobro sjećam, kao što sam rekao na početku ovog streama, dizan je PDV, dobro, to nije direktno opterećenje plaće, ali građani koji kupuju bilo što moraju platiti PDV, dakle opet se indirektno odnosi na standard građana povećanje tog PDV-a. Tako da baš da se SDP u svom mandatu brinuo za radnike, kao što sam rekao, politike su do samog kraja mandata bile više neoliberalne nego socijaldemokratske. Zašto im vjerovati da će sada raditi išta drugačije nego što su radili tada? Mislim, u osnovi nema niti jednog razloga vjerovati da će raditi nešto puno drugačije od HDZ-a, jer evo kako se pokazuje, oni su zbilja dva krila iste partije na neki način. Evo. Najavio je da glavni odbor raspravlja o zdravstvenoj politici jer ih brine što hrvatski građani umiru 3 godine ranije od prosjeka Europske unije, što nam je stopa oboljelosti i smrtnosti od malignih bolesti druga u Europi, a najviše nas umire od bolesti koje su se mogle prevenirati da su naši građani na vrijeme stigli na pregled. Naši građani umiru upravo zbog lista čekanja, poručio je zaključivši da je pod HDZ-om naše zdravstvo samo stagniralo, a bolnice su i dalje generatori milijardi kuna gubitaka. Što je rekao, milijardi kuna. Sad, ovo me baš zanima da li je to greška novinara koji je pisao članak, ili je to on rekao. Ako je rekao milijardi kuna, evo, mislim, to je živi dokaz. Znači, dragi moj Siniša, a ovo govorim samo imajući u vidu, znači, vjerujem za sada članku da je to direktno prenesena njegova izjava. Dragi Siniša, mi smo uveli euro. Što god ko misli o tome, činjenica je da je hrvatska valuta trenutno euro. Ja ne znam o kakvim ti kunama pričaš. Kune smo prije jedno 3,5 godine maknuli iz dnevnog reda. Ali okej, mislim, zabuni se čovjek, je tako. On je isti čovjek koji će kaže ja ću biti hrvatski premijer i točka. Da. A o zdravstvenoj politici bolje da ne pričamo. Što je točno bila zdravstvena politika SDP-a dok ste bili na vlasti? Onaj Rajko Ostojić koji je samo prodavao maglu i na kraju nije ništa pametno napravio, Milanović ga je morao maknuti, doveo je svog prijatelja Sinišu Vargu, koji isto, što je točno radio, osim što je pričao neprimjerene viceve, na kraju je završio u stranci Bandić Milan 365, ne znam, evo, zbilja ne znam što reći, evo, sve vrhunski kadrovi su to bili. No dobro, došli smo do kraja ovog članka, mislim da je ovo sve skupa toliko jadno i bijedno da ne znam ko će to vjerovati. Znači, govore da imaju ljude, jedva imaju kvorum na sjednici svog središnjeg tijela, a oni imaju ljude, a opet jedva imaju kvorum. Mislim, pa nisu to ljudi koji su, da je to sad nekakav kraj mandata, pa došlo je do nekakvog zamora, previranja, nije bilo ništa od toga, znači to su ljudi izabrani pred manje od 2 godine, znači već sad oni imaju zamor materijala, već sad im ne žele sudjelovati u tome. To sve govori o liderstvu Siniše Hajdaša Dončića i to najbolje pokazuje zašto on nikad neće biti hrvatski premijer, pa koliko god on o tome pričao. Dakle, ako SDP i Možemo u nekom scenariju zbilja pobjede, sasvim jasno koji je njihov stvarni kandidat. Mislim, to je jedna teorija koju ja pričam dosta često. Ljudi onako baš ne vjeruju kad im to kažem da će se to dogoditi, ali evo ja sam uvjeren da će Zoran Milanović pokušati opet. Ono isto što je napravio 2024. Možda griješim, možda uvijek postoji mogućnost da griješim, ali ja sam evo u to uvjeren. Mislim, jer s druge strane, tko vjeruje da će Siniša Hajdaš Dončić biti kandidat za premijera? A Možemo su rekli da će SDP dati kandidata za premijera. Dakle, nema onda tu puno prostora. Znači, Možemo se za fotelje odrekao toga da oni imaju premijerskog kandidata, a kao SDP će dati. I to će kao biti Siniša Hajdaš Dončić koji je krajnje nepopularan političar. Vjerovali vi da će to biti Zoran Milanović ili ne, zapitajte se samo da li je uvjerljivo pričati o Hajdašu kao kandidatu, uopće u bilo kojem smislu. O čovjeku koji je poznat po tome što je bivši HDZ-ovac, monetizator autocesta i općenito
jedan od praktički iz one vlade je većih neoliberala. I to je sad predsjednik Socijaldemokratske partije Hrvatske i veliki socijaldemokrat. On je samo primjer zašto ova teza koju sam već spomenuo da su SDP i HDZ dva krila iste partije, pa mislim Siniša Hajdaš Dončić je upravo ogledni primjer toga da je to tako. Evo. I na tu notu ja bih završio. Ja mislim da su oni zbilja podkapacitirani odlikaši i da je sve ovo što su izrekli na tom glavnom odboru jedna zapravo velika glupost.